Dobro večer, poštovani gledatelji, ja sam Ivan Katavić, u Dnevniku 3 gledajte. Hoće li doći do pojeftinjenja plina za gotovo 10% u Federaciji nakon predloga Energoinvesta na potezu federalna vlada? Edin Forto, izvanično kandidat naše stranke za ministra komunikacija i prometa, Konaković predlog NIP-a za šefa diplomacije. Novi soj koronavirusa Kraken nije potvrđen u našoj zemlji, epidemiološka situacija stabilna. Evropska unija najavila nove sankcije Bjelorusiji zbog potpore Rusiji. Hoće li doći do pojeftinjenja plina u Federaciji Bosne i Hercegovine? Na potezu je federalna vlada nakon što je Energoinvest podnio je zahtjev prema kojem se cijena prirodnog plina umanjuje za iznos od 9,6%. Takva odluka primjenjivala bi se već od 1. siječnja tekuće godine. Istodobno i za korisnike toplana u kantonu Sarajevo stižu dobre vijesti. Ja mislim da se može mnogo toga uraditi, samo koliko je volje, to je do vlade. A federalna vlada već u četvrtak razmatraće zahtjev Energoinvesta za smanjenje cijene prirodnog plina, potvrdio je resorni ministar Nermin Džindić. Ukoliko zahtjev dobije odobrenje, računi od plina za ovaj mjesec bit će umanjen za 9,6%. Džindić smatra da bi se trend opadanja cijena mogao nastaviti u narednom periodu. Mi smo već jučer uradili, dakle, mišljenje, proslijedili ga Federalno ministarstvo trgovine i dogovorili da će to biti u četvrtak na sjednici, redovnoj sjednici Vlade Federacije. Građani mogu očekivati da od 1.1.2023, dakle za prvi kvartal ove godine, bude cijena manja za 9,6%. Vjerovatno će ta cijena u narednom kvartalu biti još niža, moje mišljenje, vidjet ćemo. Tokom čitave prošle godine je kvartalno došlo do povećanja cijene, evo sad imamo najave da će to biti kvartalno smanjivanje. Niža cijena plina prije svega rezultat je što je Gazprom Export smanjio prodajnu cijenu za skoro 5%, uprkos poskupljenju transportnog sustava u Republici Srpskoj, navode iz Energoinvesta. Stručnjaci za energetiku smatraju da ima prostora i za znatno niže smanjenje od najavljenih 10%. Gazprom, Pale i Sarajevo, Gas Istočno Sarajevo povećali su cijene troškova transporta gasa za više od 50% za naredni period, a također je došlo do umanjenja vrijednosti dolara u odnosu na konvertibilnu marku, poredeći četvrti kvartal 2022. godine u odnosu na januar 2023. godine. Sve gore navedeno rezultiralo je obračunskom cijenom koja je dostavljena Vladi Federacije na odobravanje, a koja je, kako je navedeno, 9,6% manja u odnosu na cijenu iz prethodnog kvartala. Prostora ima. I može još više. Za koliko ima prostora? Za 15 do 20% sigurno se moglo u ovoj interakciji smanjiti cijena prirodnog gasa. Zašto se to ne radi? Ne znam i ovdje ja se nadam da neće svima promaći jedna rečenica koja je vrlo bitna, a to je rečenica da je zašto nije moglo još više je pristajanje snabdjevača na povećanje cijene usluga transporta kroz Republiku Srpsku za povećanje od 50% za cijenu transporta. Mišljenje stručnjaka dijele i građani. Smatraju da se moglo još više pojeftiniti, no kako kažu, svaka olakšica je dobrodošla. Malo to para, trebalo bi najmanje jedno 50% snimiti. Oboriti te cijene od plina. 10% nije nikakva lova, vjerujte. Na tržištu vjerovatno je pola cijena ovoga tog energenta, ali ovdje, bogam teško. To je mrka kapu što kaže. To bi bilo predobro, ali daj Bože da dođe, sumnjam. Jer je sve vanije, mislim, sve pojeftinilo i plini, sve su cijene pale. Zašto kod nas sve to tako drže na visokoj cijeni, ne znamo, vidjet ćemo. Hoće li biti političke volje za donošenje ove odluke, bit će poznato nakon sjednice federalne vlade. Istodobno iz kantonalnog javno-komunalnog poduzeća Toplane naveli su da će nakon što budu imali konačnu informaciju o pojeftinjenju plina uputiti zahtjev vladi kantona Sarajevo za korigiranje cijena centralnog grijanja sukladno umanjenoj cijeni plina, a onda konačnu odluku o toj cijeni daće kantonalna vlada. Epidemiološka situacija u Bosni i Hercegovini je stabilna, poručeno je nakon sjednice Kriznog štaba Federacije. Njihov stav je da ne treba donositi nove mjere kada su u pitanju putnici i turisti iz Kine, te da je neophodno zadržati postojeće. Još se u bolnicama nalaze pacijenti oboljeli od koronavirusa, ali se radi o blažim oblicima. Novi soj još nije stigao u Bosnu i Hercegovinu. Podaci Federalnog kriznog štaba kažu da su na bolničkom liječenju trenutno 33 pacijenta zaražena koronavirusom, od toga 2 na respiratoru. Većina ih nije primila ni jednu dozu vakcine. Također je važno naglasiti da smo u 12. mjesecu imali 10 osoba koji su umrli od posljedica COVID-a. Ovo naglašavam iz razloga što svi treba da znamo da je COVID i dalje ovdje prisutan. S obzirom na doba godine u kojem se nalazimo, povećan je broj akutnih respiratornih infekcija. Kada se uzme podatak da mi imamo praktično u prošlom tjednu 900 slučajeva prijavljenih akutnih respiratornih bolesti, a od toga naravno dominira COVID, respiracijski sincicijski virus, RSV, koji je osobito kod djece zastupljeniji, i gripa. Gripa tipa B je više nego li tipa A, ali to su sve i, da kažem, cijepno preventabilne bolesti. Ono što zabrinjava stanovništvo jeste novi soj kraken, iako još nije potvrđen u našoj zemlji, poznato je da je vrlo zarazan, te da na njega nisu imuni ni oni koji su preboljeli COVID ili vakcinisanjem stekli imunitet. Ovaj virus je postigao to da se što jako brže širi, do sad najbrže od svih virusa, ali je jako zarazan, odnosno jako se brzo širi, ali na svu sreću ne izaziva teže kliničke oblike bolesti. Naopred pozivaju iz Zavoda za javno zdravstvo Federacije Bosne i Hercegovine kada je riječ o vakcinama za ovaj soj. Na pitanje o tome treba li nova jača doza vakcine odgovaraju treba, ali ne treba je još očekivati. Iako se to čini jednostavno pitanje, odgovor ipak malo složeniji. Prije svega mi, što se tiče utvrđivanja sojeva koji cirkuliraju kod nas, treba raditi takve pretrage koje su poprilično složene i poprilično skupe. One se rade, a mi pratimo situaciju ne samo kod nas, nego li i u Europi. Ono što je kod nas glavni cirkulirajući soje, to je BA4 i 5, to je onaj omikron, poznatiji, koji je zapravo najpopularniji i cjepivo koje dolazi je pravljeno između ostalog prema tome. Infektolozi savjetuju građane da jačaju imunitet, ali i da nastave sa dezinfekcijom ruku i nošenje maske u prostoru gdje se nalazi mnogo ljudi. Iako su NESI stranka za Bosnu i Hercegovinu izašli iz osmorke na državnoj razini, nastavlja se proces formiranja Vijeća ministara Bosne i Hercegovine. Nešto brže nego ranijih godina poznata imena skoro svih kandidata za novi saziv Vijeća ministara Bosne i Hercegovine, ali i njihovih zamjenika. SNSD i HDZ BiH svoje predloge dostavili su Središnjem izbornom povjerenstvu Bosne i Hercegovine na provjeru. To treba učiniti i sada već šestorka iz koje je danas stigla i potvrda. Edin Forto je kandidat za ministra prometa i komunikacija, a Elmedin Konaković za šefa bosansko-hercegovačke diplomacije. Ko će biti ministar za ljudska prava i izbjeglice još je nepoznanica. U ove fotelje prema aktu predsjedavajuće vijeća Borjane Krišto, koji je uputila Centralnoj izbornoj komisiji Bosne i Hercegovine na provjeru, trebali bi sjesti kadrovi HDZ-a BiH i SNSD-a. Kandidati HDZ-a BiH su Davor Bunoza za ministra pravde BiH te Dubravka Bošnjak za ministricu civilnih poslova BiH. Kada je u pitanju SNSD, CIK-u su dostavljeni prijedlozi i to Staša Košarac, kandidat za funkciju ministra vanjske trgovine i ekonomskih odnosa BiH, Zoran Tegeltija, kandidat za funkciju ministra financija i trezora BiH, te Nenad Nešić, kandidat za funkciju ministra sigurnosti Bosne i Hercegovine. Poznata je skoro sva imena zamjenika ministara. Ono što se zna od ranije jeste da je Zukan Helez prijedlog za državnog ministra odbrane, a potvrđeno nam je i da je Elmedin Konaković kandidat za poziciju ministra vanjskih poslova. Delegirani prijedlog naše stranke. U ministarsku fotelju mogao bi sjesti i Edin Forto. Predsjedništvo naše stranke sinoć je održalo sastanak na kojem se raspravljalo o učešću vlasti na državnom nivou. Na sjednici je jednoglasno donesen zaključak da naša stranka predlaže Edina Fortu za ministra u Ministarstvu prometa i komunikacija. Ono što i dalje nejasno jeste ko će biti zajednički prijedlog SNSD-a i šestorke za poziciju državnog ministra za ljudska prava i izbjeglice. U igri je bilo ime Denisa Šulića, ali nakon što je Milorad Dodik odlučio, kako je kazao, sačuvati njegov kredibilitet, u igri ime Sevlida Hurtića, koji je bio nosilac liste Pokreta za državu. Po svemu sudeći, Hurtić je zainteresovan za ministarsku poziciju, ali za onu u kojoj se trenutno nalazi, ministar trgovine i turizma Republike Srpske. Ostalo su, kaže, špekulacije potekle upravo od Šulića. Niko ozbiljno sa Pokretom za državu nije razgovarao da li će biti ta pozicija za nas ili neće. I to su špekulacije nekih ljudi koji su imali bolesnu ambiciju kao Bošnjak da bude u vijeću ministara. I on je tu priču otvorio. To što je njegov babo odlučio i njemu rekao da treba biti ministar, a njega neće, to je njegov problem. Ja lično smatram da nije trebalo nastupiti na takav način. Ako stranke Osmorke imaju, ako su imale 13 zastupnika, a SNSD 6 plus 2, nema nikakvog smisla da SNSD daje 4 ministra u vijeću ministara dok stranke Osmorke daju 3. Dio imena dostavljen CIK-u, ali i SIP-i radi sigurnosne provjere kandidata, a bit će i Komisiji za utvrđivanje sukoba interesa. Rok je 30 dana za utvrđivanje da li kandidati ispunjavaju sve zakonom predviđene uslove. Konačnu riječ daće Parlamentarna skupština BiH. Ukoliko neko od kandidata ne može biti imenovan za ministra i zamjenika ministra, onda mandatar mora predložiti novog kandidata za to ministarsko mjesto. Vidjet ćemo, treba sačekati. Ukoliko ne bude problema, novi saziv vijeća ministara bi mogli imati najkasnije za mjesec dana. A novi saziv bitan i radi donošenja budžeta, ali i rada u interesu građana. Konstituirajuća sjednica Doma naroda Federalnog parlamenta biće održana 17. siječnja. Od počinjanjem rada Doma naroda trebalo bi biti dovršeno formiranje nove vlasti u Federaciji Bosne i Hercegovine. Uskoro se očekuje i prijedlog za imenovanje predsjednika i potpredsjednike Federacije. U klubu Bošnjaka Doma naroda većinu ima SDA zajedno sa DF-om. Stranke Osmorke imaju 10 izaslanika iz reda bošnjačkog naroda, zbog čega su ostali bez mogućnosti da predlažu potpredsjednika ili predsjednika. SDA bi sutra trebala razmatrati odluku o kandidatu za potpredsjednika Federacije. Savo Marinković, Aleksandar Macan i Marko Trivković izjasnili su se kako nisu krivi za ubojstvo sarajevskih policajaca Adisa Šehovića i Davora Vujinovića 26. listopada 2018. godine. Izjašnjenje o krivici pred kantonalnim sudom u Sarajevu će biti poslano sudbenom vijeću, kojega treba razmatrati zašto ima rok od 2 mjeseca, nakon čega će biti poznati datum glavnog pretresa. Marinković, Macan i Trivković se terete da su u naselju Alipašino polje, nakon što su ih policijski djelatnici zatekli u krađi vozila i spalili najmanje 20 hitaca u policijske djelatnike koji su se nalazili u policijskom automobilu. U Sarajevu je uhićen zaposlenik tužiteljstva Bosne i Hercegovine Mustafa Vrabac zbog postojanja osnova sumnje da je počinio kazneno djelo primanja dara ili drugog oblika koristi za trgovinu uticajem. Osumnjičeni se tereti kako je u proteklom razdoblju stupio u kontakt sa jednom osobom te tražio za sebe nezakonitu imovinsku korist u iznosu od 10.000 eura, kako bi u svojstvu službene osobe i zaposlenika tužiteljstva BiH pokušao uticati i ishoditi povoljniji status za navodnog osumnjičenog. Apelacijsko vijeće suda Bosne i Hercegovine potvrdilo je prvostupanjsku presudu kojom je Dušan Čulibrk osuđen na 20 godina zatvora za ratni zločin na području Bosanske Krupe 1992. godine. Branitelj Čulibrka, odvjetnik Dražen Zubak, je rekao da je žalba koju je uložio na prvostupanjsku presudu odbačena kao neosnovana. Zajedno sa Čulibrkom bio je optužen Milorad Kotur, koji se nalazi u Srbiji i za kojim je raspisana tjeralica nakon što je njegov predmet odvojen. Koturovo kazneno gonjenje preuzela je Srbija. Evropska unija je najavila nove sankcije Bjelorusiji u trenutku kada su NATO i EU čelnici potpisali novu zajedničku deklaraciju i obećali pojačati potporu Ukrajini. U međuvremenu, Soledar, grad u Donjeckoj oblasti udaljen oko 18 km od Bahmuta, novo je žarište na frontu. U međuvremenu, Velika Britanija je objavila da je Rusija vjerovatno zauzela Soledar. Britansko ministarstvo obrane priopćilo je da ruska vojska i pripadnici Wagner Grupe vjerojatno sada kontroliraju većinu gradića Soledara, poznatog po rudniku soli, nakon napredovanja u posljednja 4 dana. Napadi na Soledar, smatraju obavještajci, vjerojatno predstavljaju pokušaj da se okruži Bahmut sa sjevera i prekinu ukrajinske komunikacijske linije. Ukrajinski predsjednik kazao je da se Bahmut i Soledar drže unatoč velikom uništenju. Gotovo da više nema zidova u Soledaru, a tlo je prekriveno ruskim leševima. Iznimno je teško. Zahvaljujući našim borcima u Soledaru, Ukrajina je dobila dodatno vrijeme i snagu. NATO i Evropska unija potpisali su novu zajedničku deklaraciju s ciljem daljnjeg jačanja bilateralne suradnje. U tekstu se između ostalog navodi da se euroatlantska regija suočava s najvećom prijetnjom posljednjih godina, te da ruski rat u Ukrajini predstavlja kršenje međunarodnog prava. NATO je nakon potpisivanja deklaracije obećao pojačati potporu Ukrajini. Reagirao je i Kremlj, koji je opet optužio SAD i NATO da su već neizravna strana u rusko-ukrajinskom sukobu. Oni su de facto postali neizravna strana u ovom sukobu, puneći Ukrajinu oružjem, tehnologijama i obavještajnim podacima. Dakle, njihova umješanost u ovaj sukob je očigledna. U međuvremenu, ruski ministar obrane Sergej Šojgu je istakao da će Rusija nastaviti s razvojem nuklearnog oružja kako bi osigurala svoj suverenitet. Nastavit ćemo razvijati nuklearnu trijadu balističkih projektila, podmornica i strateških bombardera i održavati njihovu borbenu spremnost, budući da je nuklearni štit bio i ostao glavni jamac suvereniteta i teritorijalnog integriteta naše države. Evropska unija će uvesti nove sankcije Bjelorusiji jer nastavlja pritisak na Rusiju da prekine rat u Ukrajini, rekla je predsjednica Evropske komisije Ursula von der Leyen. Novo upozorenje Unije dolazi nekoliko dana nakon što je bjeloruski oporbeni čelnik Pavel Latuško nagovijestio moguću mobilizaciju za pružanje vojne pomoći Rusiji. U Mexico Cityu je u tijeku samit Sjedinjenih Američkih Država, Kanade i Meksika, popularno nazvan Summit 3 Amigosa Manuela Lopeza Obradora, Bajdena i Trudeaua. Očekuje se da će čelnici Sjedinjenih Država, Meksika i Kanade ostaviti po strani tinjajuće trgovinske napetosti i potražiti dublju gospodarsku integraciju. Razgovara se o sigurnosti i migracijama. Susret se odvija u trenutku kada se južna granica SAD-a nalazi pod velikim pritiskom migranata s juga kontinenta. Na marginama samita potpisana je zajednička deklaracija o rasnoj jednakosti. U svakoj naciji pripadnici marginaliziranih skupina suočavaju se s diskriminacijom, suočavaju se s preprekama koje ih sprečavaju u potpunom sudjelovanju u društvu. To je svakodnevna stvarnost za ljude iz domorodačkih zajednica i zajednica afričkog podrijetla, žene i djevojke, LGBT osobe, osobe s invaliditetom, vjerske manjine i druge. Ovom deklaracijom svaka od naših nacija priznaje odgovornost da radi s velikom hitnošću kako bi srušila ove trajne prepreke i pokušala iskorijeniti predrasude u njihovom korijenu. Ministar trgovine i turizma Republike Srpske Sevlid Hurtić predložio je da pružatelji usluga javnih kuhinja formiraju zajedničku udrugu kako bi lakše nastupali prema vlastima na svim razinama kao i prema donatorima. Smatra da bi udruge koje imaju 10.000 korisnika na taj način lakše pronalazile sredstva za svoje korisnike. Kompenzacijski fond Republike Srpske odobrio je ovim organizacijama financijsku pomoć u iznosu od 150.000 maraka. Ovo je treća pomoć u prošloj godini. Obezbijedila je vlada Republike Srpske negdje oko 700.000 maraka. Znači prva pomoć je bila negdje oko 153.000 maraka, druga pomoć je bila po korisniku gdje je bio svaki korisnik dobio po 100 maraka i ova pred kraj godine što su dobili svi negdje opet oko 150.000 maraka. Podjela sredstava je bila na osnovu toga koliko ko ima korisnika i vjerujte svi su zadovoljni. Velika hvala stvarno vladi Republike Srpske što se tiče svih javnih kuhinja, a pogotovo mozaika prijateljstva, jer kažem vam iskreno, mi sada nemamo do 7. mjeseca 600 problema sa hljebom. Ova pomoć vlade Republike Srpske i Ministarstva turizma i trgovine je zaista došla u pravo vrijeme iz razloga što smo svjedoci da evo iz dana u dan enormno rastu cijene osnovnih životnih namirnica i to nam otežava dakle naš rad. Puštanjem u rad stanice za monitoring kvalitete zraka u Mostaru je u potpunosti uspostavljena federalna mreža stanica za monitoring kvaliteta zraka pri Federalnom hidrometeorološkom zavodu. Zahvaljujući tome, Mostarci će imati priliku saznati kakav zrak udišu. Neobičajeno toplo vrijeme za ovo doba godine, bez vjetra i uz maglu koja se ne viđa često u Mostaru, doprinijeli su lošoj slici kada je riječ o aerozagađenju u Mostaru. Mostar se do sada nije spominjao među gradovima koji imaju zagađen vazduh u zimskom periodu. Razlog mogu biti povoljne klimatološke prilike, ali i činjenica da službena mjerenja do sada nisu vršena. Oprema za mjerenje zagađenja prije 10 dana je instalirana i puštena u rad. Oprema unutra zadovoljava sve standarde Evropske unije i naše, naravno, standarde i propise u našoj zemlji. Dole će se sada kontinuirano da prate koncentracije sumpor dioksida, azotnih oksida, ugljičnog monoksida, prizemnog ozona kao gasoviti komponenti i lebdećih, odnosno suspendovanih čestica, takozvani PM čestica, PM10 i PM2,5 u gradu Mostaru. Upravo su PM2,5 čestice detektovane u zraku koji udišu Mostarci u većem broju od dozvoljenog od strane aplikacije IQR proteklih 20-ak dana. Riječ je o česticama koje nastaju sagorjevanjem fosilnih goriva i sadrže teške metale. Da su primjećena očitanja opasnih supstanci, potvrdili su i u Hidrometeorološkom zavodu. S tim da takva stanja dole ne dosežu one nivoje zagađenja kakve imamo u kotlinama sjevernog dijela naše zemlje i ne traju toliko dugo. Iz Doma zdravlja Stari grad Mostar kažu kako u zadnja 2 mjeseca imaju povećan broj djece sa respiratornim poteškoćama koje sporo prolaze. Imamo dosta oboljele djeci sa upalama pluća, sa bronhitisima koji su dugo na terapiji, dolazi nam stalno ponovo. Terapija je produžena, znači tako da dodatno zaista utiče na oporavak i na ponavljane infekcije, pogotovo djeci koja boluju od astme, gdje samo aerozagađenje pogoršava astmu. Djeca vam 2 puta brže dišu od odraslih, tako da djeca duplo više, gledajući tjelesnu masu, duplo više unesu tih zagađenja. Građani Mostara nemaju puno dilema kada je kvalitet zraka u pitanju. Dobar je zrak, ne može bolji biti. Osim ova nekolika prethodna dana, nikad takvi nije bio. Kad je magla bila, kad je ono, a inače je naš zrak izuzetan. Mostar je dobro. Imamo sjevera i dobro dođe. Nekoliko maglovitih dana prošle sedmice izazvalo je pažnju građana. Meteorolozi su saglasni da je tome krivac neuobičajeno toplo i suho vrijeme za ovo doba godine. Generalno vrijeme će sada biti znatno povoljnije narednih dana. Ne bi trebalo biti nekih velikih problema sa stvaranjem smoga, barem što se tiče u Hercegovini. Reljefno gledano u Hercegovini postoji prirodno provjetravanje, pa je samim tim zrak dosta čisti, ističe Zadro. Pojavom uobičajene mostarske bure i zrak bi se trebao poboljšati u narednom periodu. Konačno snijeg na planinama u Bosni i Hercegovini. Zabijelile su se Jahorina, Bjelašnica, Igman i Vlašić. Snijeg je obradovao turističke uposlenike, ugostitelje, ali i turiste koji vjeruju kako ova zimska sezona može biti uspješna. Iz turističke zajednice Srednjobosanskog kantona poručuju da se na Vlašiću u narednim danima očekuje prvo pokretanje ski lifta ove sezone. Bošnjačka zajednica kulture Preporod u 2023. godini obilježava 120 godina postojanja i rada. Izložba članova Udruženja za promociju kulture i umjetnosti Arka u Sarajevskoj galeriji Preporod prvi je događaj u nizu najavljenih kojima će Preporod tijekom cijele godine obilježavati značajni jubilej. Izložbom Arka u galeriji Preporod predstavlja se sumirani rad 6 mladih umjetnika aktivnih na likovnoj sceni Bosne i Hercegovine i regiona. Iako potiče iz grafike, postavka obuhvaća i druge medije, nekada kao preteča, a nekada i kao ekstenzije grafičkog djelovanja, te se shodno tome publika susreće i s crtežom, slikom i kombiniranim tehnikama eksperimentalnog slikarstva i grafike. Kontekst prikazanih radova svojstven je likovnom senzibilitetu svakog umjetnika ponaosob. Kombinacija digitalnih i manuelnih tehnika, jer najviše sada trenutno radim digitalnu grafiku, zato što mi ona pruža puno više mogućnosti. Tako da, onako je malo inovativna tehnika, nije zastarjela toliko, jer znamo da je grafika onako tradicionalna umjetnost. To su grafike rađene u tehnikama pretežno suha igla, kasnije sam malo i kombinovao sa drugim tehnikama, hemijske sa mehaničkim. To su grafike koje su sažetak mog diplomskog rada. U godini u kojoj Bošnjačka zajednica kulture Preporod obilježava svoj veliki jubilej, 120. godišnjicu osnivanja temeljne i najstarije organizacije kulture Bošnjaka, odnosno Bošnjačke kulturne matice, izložba Arka prvi je u nizu događaja koji planiraju realizirati tokom cijele godine. Ciljano krećemo s njima, baš onako kako je prije 120 godina tadašnji Gajret, današnja Bošnjačka zajednica kulture Preporod, svoj rad počeo upravo sa sviješću o važnosti stvaranja mladih ljudi. Izložba Arka u galeriji Preporod bit će otvorena do 18. januara, nakon čega će gostovati i u drugim bosansko-hercegovačkim gradovima. I toliko u Dnevniku. Hvala na pozornosti i laku noć.